Mi smo imali pripreme, odradili smo pripreme kako su mogli ove godine. Nismo smo nešto puno ni pojačavali. Očekivanja su tu da budemo sredina tabele. Kakva ćemo biti, to će biti na kraju sezone. Prva liga je dosta jača od ove što smo igrali i nadam se da ćemo ostvariti povoljan uspjeh za nas ove godine.